Ćao kockari, dobrodošli u još jedan video. Danas imamo ozbiljno otvaranje kutije. Ulovio sam na sajtu kutiju od $500 koja je na popustu i sada košta 440 i hoću da vidim kad otvorim ovih 10 kutija, to je najskuplja kutija na sajtu, koliko zapravo možemo da dobijemo i da li će da bude neki profit. S obzirom ranije kad smo otvarali neke skupe kutije nije se baš završilo toliko slavno, ali mislim da ova kutija, s obzirom koje sve skinove ima, definitivno može da nas ispuštuje. Tako da mi ćemo da pročačkamo da vidimo da li može da nas ispuštuje. Danas ima veoma dobrih skinova kao što sam rekao, ali vidit ćemo da li ćemo mi neki od tih dobrih skinova i dobiti. Kao što znate, u opis ovog klipa imate promo kod ukoliko želite da pokušate, dobijate 7 centi kao i 10% depozit bonusa da vi pokušate sami na sajtu da li hoćete da eto otvorite neku kutiju ili da odigrate neki case battle. Meni dosta znači, tako da ako vam nije teško ukucajte kod na Hellcase-u, a ako vam je teško onda gledajte video šta da vam kažem. Nemojte da zaboravite i da lajkujete i da se subscribeujete ukoliko ste novi, a mi nećemo mnogo da dužimo, nego ćemo, braćo, odmah da se prebacimo na otvaranje. Kao što sam rekao, $500 sada košta 440, što je dobar popust. Za 10 kutija dobit ćemo $600 popusta, imamo taman pare da otvorimo ovo, a kao što vidite ima Howl, Dragon Lore, Autotronic, X-Ray Kalash, Fire Serpent, Gold, Desert Hydra, znači bukvalno bolest šta sve može da se dobije i mi ćemo pokušati, nadamo se da dobijemo neki od skinova, jer vidite u posljednjih 24 sata gledajte šta su ljudi otvorili sve, tako da se ja nadam da možemo i mi nešto od ovoga da otvorimo, a ja neću da dužim, nego ćemo, braćo, lagano da krenemo sa prvom kutijom. Odmah, jedna od 10, odoše $440 i dobijamo rukavice. Ok, da li je ovo dobro, da li su ok rukavice, ne znam koliko koštaju, ali nisu, mislim ok, 440, ovo je 410, ali nije profit, tako da imamo još 9, nadam se da ćemo da dobijemo nešto dobro, barem $2000, jer ovako će da bude pakao. Sunset Storm, on mislim da može da bude okej, ali mislim da je Battles card, tako da pitanje je koliko košta. Ne, field test je čak $270, uff, uopšte nije dobar start, ljudi moji, ovo je pakao za sada. Ne sviđa mi se kako kreće ovo otvaranje kutija, ali nema veze, idemo još jednom da pecnemo još jednu kutiju. Evo, vrte se noževi, na kraju Asimov, uff, Asimov može da bude $200 maks. I to verovatno je field tested, well worn, uff, ljudi moji, koji pakao od kutije za sada. 3 kutije otvorene, ni jedan profit za sada, ali nadamo se da to znači da uskoro ide neki profit. Opet otvaramo još jednu i dobijemo Marble life, flip. Ma što, brate, print stream. Pa print stream isto 120 ljudi, $300 manje, ovo je neverovatno. Otvara se sljedeća kutija, odmah, nećemo da čekamo, i to je još jedan print stream izgleda. Jao, jel moguće, brate, ovo, ovo $74 iz kutije koja košta 440. Pa jel neko mene zajebava ovdje, šta? Ne razumem šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? $74 iz $440 kutije. Dobro, možda zato što su svi živo otvorili sve što je moguće, mi ćemo dobijemo opet rukavice Turtle. Ne sviđa mi se ovo, braćo. I to well worn $150, one su barem bile factory new. Jao majko mila, imamo još nekih 4 da otvorimo ako se ne varam. Možda čak i 5, ali boga mi kako deluje nećemo mi dobiti, neće ni Wild Lotus da stane. Blood Sport i on je oko $100, je moguće da ovoliko buši? Znači ovo je neverovatan minus za sada. Ja sam očekivao barem jedan jak skin odavde, ali nas i te kako neće. Još 3 kutije, ova još 2. Fade! A gde će fade da mi padne butterfly, to bi bio bolest. To bi već povadilo situaciju mnogo, ali još jedan skin od $120, ovo uopšte ne deluje dobro. Ovo uopšte ne deluje dobro, ja ne znam šta je s ovim i kako je ovo moguće, ali od svih skinova koje možemo da dobijemo, mi dobijamo najgore trenutno. Ali dobro, ajde, još ovaj i još jedna kutija da vidimo da li će nešto dobro da se padne. Emerald Jormungandr, on kapiram da isto nije nešto veliki, nema ni... Jedan profit nismo dobili, ljudi. Jedan profit dobili nismo, ja evo ne mogu da verujem da je ovo moguće, da su otišli $4000 samo tako. $4000 padaju u vodu, ajde možda će ova poslednja kutija da nas povadi, ali boga mi kako deluje, ne piše se dobro ni ovoj kutiji, ali ajde da vidimo. Boga mi su sve izvukli iz ove kutije, još jedan turtle. Još jedan turtle, brate moj, znači mi smo u abnormalnom minusu. Mi smo, ljudi, u minusu 2600 dolara. 2300 dolara, tako nešto. U minusu, ja ću sad sve ovo da stavim na upgrade i da se nadam najboljim, iskreno. Pokušat ćemo barem neke pare da vratimo, s obzirom da smo u ozbiljnom problemu. Ajde, stavit ćemo levo, upgrade možda će da da. Au, braćo. Au, koji pakao. Izgubili smo $4600. Možda sam ja napunio ovu kutiju da sad ko pokuša da otvori 100% ima da dobije Dragon Lore, a meni nije htjela da da ništa. Od $4600 ostali smo na 180. Na $180, dobro, pokušao sam ja malo, znate, da dobijem više nego što bi trebalo, ali boga mi... Ovo nisam očekivao od ove kutije. Mislio sam kakvi skinova ima, mora barem jedan dobar da padne, da ispoštuje. Nijedan skin nije bio profit iz kutije. Jedan jedini skin. Ja stvarno sam bez reči, tako da ću završiti ovaj video ovde, jer nemam šta više da kažem. Očigledno ova kutija mene neće. To je to. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u nekom sledećem videu. Šta vam kažem.